Jeste li ikada razmišljali, a što je to materializam? Znam, kad to kažem, onda vi mislite, a to su ljudi koji skupljaju samo novce, kojima je važno imati, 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 a ne biti. To su ljudi, dakle, koji su onda i korumpirani i koji onda žele samo da zarade, rade od jutra do mraka, kojima je važno da skupljaju blago. Ne mislim na njih. To je drugo. To je čovjek koji živi za materiju. Ali materializam je nešto drugo. To je ideologija, to je vjera. Jel se sjećate u Jugoslaviji da ste učili Marksov dijalektički materializam i historijski materializam? E to je ideologija. I to je ono što je stvorilo tolike zločine i tolike masovne grobnice i jame. To ono zapravo što je onesposobilo lijeve stranke u Europi da jednostavno ne znaju napredovati. Šta znači biti materijalist? Biti materijalist, to znači biti čovjek koji vjeruje da ništa drugo ne postoji osim materije. Prije par dana sam čitao upravo iz knjige jednog njemačkog filozofa koji kaže za sebe da je materijalist, Hitkens. I kaže on, evo ja imam, kaže, tešku malignu bolest, uskoro ću umrijeti. Ali nikako se neću predati u ruke Boga i božanstva. Ne, Bog ne postoji. Ja sam duboko uvjeren, kaže, ja ću uskoro umrijeti. I ja znam da ću se ja raspasti i nestati. Ništa me neće biti. Neće me više biti. Kao što i prije nisam bio, prije nego sam se rodio. Jeste ikada razmišljali koliko je zločinačko to što on kaže? On misli da je pametan i da je mudar i on misli da se oslobodio od lažne utjehe, tobože od Boga i bogova. Zapravo je načinio zločin. Znate što to znači reći? Ja vjerujem da sam ja samo materijalan, da ću ja, kad umrem, da ću ja nestati. To znači on može ovdje na zemlji činiti bilo kakve zločine, ubijati, mrziti, krasti, korumpirati. I on nikome za to neće odgovarati. Poslije smrti nema više ni suda, ni ničega. Znate što to znači vjerovati da je čovjek samo materijalan? To znači, ubiješ čovjeka, kažeš, pa nisam ništa napravio. Samo materija se pretvorila opet u ništa. To znači učiniti ono što radimo sa životinjama, sa buhama, kukcima, ribama i tako dalje, zvijerima ili životinjama koje lovci love. To znači, dakle, čovjeka baciti na razinu životinje, na razinu ničega. I to znači zapravo biti siguran, ja mogu raditi što god hoću. Ja mogu ljude ubijati, ja mogu ljude varati, ja mogu sve. Ja nikome ne odgovaram. To stvara totalitarizme. Vidite, to je u Francuskoj načinilo gilotinu. Gilotina je bila mašina usred Pariza i usred svakog grada, gdje su dovodili ljude i onda im rezali glave. Dakle, to je bila mašinerija za ubijanje čovjeka. Ste ikad razmišljali da nikad u povijesti nije bilo takvih mašinerija kakva je bila u Francuskoj revoluciji? A mi smo tu Francusku revoluciju pretvorili u prosvjetiteljstvo. I rekli, prosvjetiteljstvo to je bratstvo, jedinstvo i šta sve ne znam ja, fraternite, egalite, jednako, dakle, i tako dalje. Kakva jednakost kad su poubijali kraljeve, grofove i sve ljude, časne sestre i svećenike i biskupe. Jednaki su samo oni koji ubijaju, koji su materijalisti, a drugi. I znate što to znači? Šta je to stvorilo, taj materijalizam? Stvorio je Hitlera. Stvorio je Napoleona koji je došao sve do Moskve, koji je devastirao Europu. I niko ništa ne kaže. Hitler je kriv što je došao do Moskve, a Napoleon? I kako su samo devastirali cijelu Francusku? Kako su razorili sa umjetnička djela, kipove, arhitekte crkve i tako da, arhitektonska zdanja, crkve i sve drugo? Užasno. To je materijalizam. Materijalizam ne zna što je umjetnost, ne zna što je lijepo, ne zna što je istina, ne zna što je dobrota. Ne. A znate onda što su stvorili sa Hitlerom? Kakav holokaust užasan. Ali kakve koncentracioni logori. Kakav fašizam.
A šta su onda stvorili za toga? U komunizmu? Goli otok? Tolike jame? A da ne govorimo onda o gulagu? Da ne govorimo onda o raznim drugim mjestima gdje se ubijalo? Je jednostavno čovjek bio nevažan. Sjetimo se križnog puta. A križnih puteva koliko ih je bilo. Sjetimo se samo zato što je neko bio Hrvat ili katolik, smije si ga ubiti. Jer smijeli su živjeti samo oni koji su materijalisti. Tako da biti materijalist znači najveću opasnost za čovječanstvo. Materijalist smatra da Boga nema. I prema tome mi smo gospodari. I kad se domogneš vlasti, imaš policiju i vojsku iza sebe, imaš još u parlamentu ili u saboru većinu, baš te briga, ti vladaš. I to su najveće opasnosti za čovječanstvo. Oni ne odgovaraju nikome. Nikoga nema. I još nešto, oni ne znaju da poslije smrti postoji tek uživanje, tamo je naša domovina, tamo je zadovoljstvo, tamo ćemo biti vječni. Ne, sve što imaju to je ovdje. I zato njima važno da grabi, grabi i grabi. I kad promatrate te materijaliste, dakle, te sve od Francuske revolucije preko Hitlera, fašizma i komunizma i današnjeg neoliberalizma, svi su jednaki, poštovani slušatelji, svi uzimaju. Francuski revolucionari su sve uzimali, zato su ubijali kraljeve, carove, sve da sebi uzmu. Nisu išli raditi i obrađivati zemlju, napraviti nekakav red i mir i pravdu, ne, pa ubijaju da uzmu od njih sve. I onda kad se pouzimaju, kad se konzumiraju, onda propadaju. Isto je fašizam, isto je Hitler bio. Ali isto je naš komunizam, sjetimo se, sve nam je uzeo. Kuće, zgrade, polja, ništa nam nije ostavio. I onda se uživali sve do 1980. A onda sve propalo. Još danas plaćamo sve to. A sjetamo se i sada Hrvatske, ali i Europe. Samo se uzima, uzima, uzima. Zašto? Jer materijalist nema uma, on ima samo razum. A razum vidi ograničeno, razum vidi samo to što dokle dopire tvoja ruka. Razum vidi samo male detalje, on vidi samo kroz mikroskop. Dok um ili intelekt, on vidi daleko izvan horizonta, široko, i on vidi cjelinu i on vidi smisao svega. I on zna, on vidi da postoji Bog, on vidi da će dobiti radost i sreću i nagradu zbog svojih dobrih djela. On zna da se isplatilo u životu biti čestit, pošten i dobar. On zna, jer ima razum, jer um. Materijalisti su zapravo ljudi koji nemaju uma, nemaju intelekta, oni nisu inteligencija, nisu inteligentni. Jer u čovjeku postoji um i razum. Razumom se služe prirodne znanosti. One proučavaju ono što se može mjeriti, ali to je ograničeno malo. A umom se služe filozofi, teolozi, povjesničari. Treba odgonetnuti smisao povijesti, smisao čovjeka. Tko je čovjek? I samo čovjek koji ima um, intelekt, taj je sposoban biti moralan, čestit, pravedan. Jer on vidi kuda to vodi. On vidi smisao toga. I on spoznaje da je čovjek slika Božja, da je on osoba. I on spoznaje da je čovjek dragocijen, da je to miljenik Božji. Da je čovjek vrhunsko dobro na ovoj zemlji. Samo čovjeka ne smiješ povrijediti. To oni ne vide. Jer im manjka um, intelekt. Tako da je zapravo materijalizam najveći neprijatelj čovjeka. On uništava i recesija, poštovani slušatelji. To nije nešto da mi ne radimo. To nije nešto samo što su bankari napravili. To nije nešto što treba doći. To nije neka kriza. Ne. Gdje god su desne stranke, tamo nema te krize. Gdje god su lijeve, materialističke, samo racionalne i racionalističke, bez intelekta, tu nastaju problemi samo. Sjećam se uvijek u Njemačkoj, dok su bili desni na vlasti, privreda je rasla. Prekrasno. Čim su lijevi došli na vlast, za 4 godine oni su uništili sve. Opet su morali ljudi birati ove druge da sve poprave.
Dakle, sjetimo se toga da bismo razumjeli situaciju našu. Ono što treba našim političarima, našim također poslovnim ljudima, što treba našim ljudima, znanstvenicima, sveučilišnim profesorima i svima drugima, policiji i vojsci, a to je da bez našeg intelekta mi postajemo zločinci. Mi samo uzimamo i krademo. Mi smo sposobni sve uništiti, čitavu zemlju, jer nikome ne odgovaramo. Možemo se samo smijati. Tako je mislio Hitler, tako je mislio Stalin. Tako su mislili francuski enciklopedisti, kad su napravili revoluciju i takozvano prosvjetiteljstvo koje je uništilo zapravo svijet i danas uništava. I onda će takvi ljudi proglasiti srednji vijek da je on bio mračan, a srednji vijek je bio najsjajnije razdoblje ljudske povijesti. Ova 2000 ljeća. Gledajte samo kolika filozofija, ne samo kršćanska, Tomina i druga, ali kakvi genijalni epovi, književnost, kakvi kipovi, slike i tako dalje. Kolika zdanja, kakve katedrale, kakva glazba, do danas ne možemo doći k sebi kad to spoznaje. Što je sve nastalo u to vrijeme? Ali onda kad je u 16. stoljeću došlo, dakle, do te zamjene, kad su ljudi zamijenili um sa razumom, umjesto intelekta racio, e tad je nastalo zlo. Tad je nastalo zlo. Tada su ljudi mogli reći da zapravo samo materija na ovoj zemlji, da nema ničeg drugog. A to je tako smiješno, tako mizerno. Ali upravo problem je ljudi koji su materijalisti da oni nisu sposobni uvidjeti da imaju krivo. Nisu sposobni uvidjeti da nisu inteligentni. Oni ne mogu, zašto? To je kao čovjek koji je kratkovidan i ne može vidjeti horizonte i daleke predmete. I govoriti njima da oni postoje. Ne, za njih ne postoje. Evo, poštovani slušatelji, vrlo je važno da budemo prosvjetljeni, da znamo zapravo gdje su problemi. Problemi su u tome što smo pali, kažem, još od 16. stoljeća je krenula i filozofija i sve, a onda su krenule zločinačke kojekakvi pokreti, revolucije, što ubija čovjeka danas. I ova neoliberalna ideologija što je najgora. I zapravo sve te ideologije i tako dalje, bez uma, a sa razumom, ono odvajaju ljudi. Zato imaš 100 stranki, odvajaju jedino ljudi, a ljude odvajaju, ljude svađaju među sobom, ljude neprestano dijele. A to je zločin. Ujediniti ljude, to je spas. Da čovjek poštuje čovjeka, to je spas. Da čovjek ljubi čovjeka, to je spas. Da požališ čovjeka. I zato ono što bih htio večeras, to je da požalimo sve one koji su materijalisti među nama. Da ih temeljito požalimo. Da je reknemo, žao mi te, čovječe. Teško će ti biti. Zašto? Oni dvostruko gube. Već na ovoj zemlji sve što su ugrabili od drugih, oni ne mogu uživati. Jer i savjest muči. Ali ne samo to, jer su učinili zlo, stanice njihovog mozga su razorene. Oni ne mogu misliti kako treba. Oni su teški bolesnici. I oni samo još vegetiraju. I zato im treba pomoć. To su naša braća i sestre koji su zalutali. To su ljudi koji trebaju pomoć. Ljudi koji trebaju komadić ljubavi. Jednu dobru riječ. I oni će početi vjerovati u dobro. Samo jedan dobar pogled. Reci im nešto dobro. Vidjet ćeš. I zato bih volio da ova naša molitvena obrana Hrvatske, da bude što jasnija, poštovani slušatelji, da vođena je ljubavlju, ali istovremeno dubokom inteligencijom, sposobnošću da razumijemo, da razlikujemo, da ne tražimo od materijalista i lijevih stranaka da naprave nešto u državi. Ne mogu. Oni su unutra razoreni. A zato se moramo mi angažirati, a ne šutjeti i pustiti da oni rade kako ne znaju. Demokracija znači zajednički sa vladom treba raditi. I zato je dobro što kod nas već ima takvih pokreta i branitelja i nas kršćana i drugih koji smo krenuli prema referendumima i slično. To je jako dobro.
Imamo dvije vrste zapravo sabora ili dvije vrste parlamenta su u pravu i u svijetu i u zakonima. Jedan je parlament onaj gdje su delegati, to je jedan. A drugi parlament, to je narod koji ima pravo na referendum odlučiti i odlučivati iznad parlamenta i svega drugoga. I to smo mi, poštovani slušatelji. Tako da neizmjerno puno možete. Oprosti onima koji su materialisti, oprosti onima koji čine zločin, oprosti onima koji su korumpirani. Jer nemoj se dati da te doima to što se priča, korupcija, korupcija, korupcija. Jer svi koji misle da su agnostici, a ne žele biti ni vjernici ni nevjernici, svi oni koji misle da su ateisti, oni koji su zapravo vole da su materialisti i tako dalje, svi su oni takvi i treba ih žaliti, treba im pomoći. Ljubiti ih treba. I kad praštamo, tad nastaje novi čovjek. Hrvatska može biti jedna, može se ujediniti, ne bojte se. Ne tražimo od svojih neprijatelja da obnove Hrvatsku, nego ti i ja ju obnovimo i pomozimo njima, da onda i oni nam pomognu. Evo, to je nešto zapravo što nam je neizmjerno potrebno u ovom trenutku, poštovani slušatelji, kako bismo postali novi ljudi.